Da li je lijepo ili pokuđeno učiti Kur'an počevši sad vremena prije iftara pa sve do samog iftara? Više nego pohvalno. Ne znam odkud bi ovdje moglo da bude nešto pokuđeno. Znači insan ako ima vremena i može sebi napraviti takav raspored da nije e, obaveza nešto e, vezano za iftar, da sad vremena prije iftara uči Kur'an sve do iftara, to je više nego lijepo i pohvalno dobro djelo. <hled>